A sada krećemo na prvo predavanje. Znači prvo predavanje je vezano za cijepljenje. Iako je cijepljenje pomoglo da se istrijebi jako puno rasprostranjenih i smrtonosnih bolesti, ima nekih koji još uvijek misle da je ono opasno i boje ga se, da li zbog nekih komplikacija, da li zbog nečeg drugog, ali koliko je to uopće utvrđeno ili nije utvrđeno će nam reći naš prvi predavač. Pa molim jedan pljesak za Gorana Tešovića. Inače, sada ću pročitati njegovu biografiju, čisto da se zna s kim, ko će nam predavati. Znači, Goran Tešović, doktor medicine, specijalist infektologije, pročelnik Zavoda za infektivne bolesti djece, klinike za infektivne bolesti u Zagrebu, te docent na predmetu infektologija na Medicinskom fakultetu u Zagrebu. Objavio je veći broj stručnih i znanstvenih radova, od kojih značajan dio iz područja vakcinologije. Član je Hrvatskog liječničkog zbora, Hrvatskog društva za infektivne bolesti, Hrvatskog pedijatrijskog društva, European Society for Infectious Diseases i Central European Vaccine Advisory Board. Evo. Hvala lijepa. Ja sam shvatio ovo kao jednu ovako neformalnu priliku, pa sam odlučio napraviti jedno manje formalno predavanje za ovu večer. Nadam se da će vam biti zanimljivo način na koji sam odlučio govoriti o ovom problemu. Počet ću dakle od nekoliko tvrdnji koje su međusobno suprotstavljene, odnosno barem dio od njih jesu. Jedna je ona koju vrlo često ponavljamo i ja i moji kolege koji spadamo da se odmah legitimiramo one koji promoviraju cijepljenje. Druga od njih je ona koju zastupaju naši prirodni neprijatelji, dakle oni koji su protiv aktivne imunizacije. I na koncu ću ovako zapravo reći nešto o tome da li se trebamo cijepiti, ne trebamo li se cijepiti, protiv čega se zapravo uopće više trebamo cijepiti. Dakle, mi smatramo da je cijepljenje najuspješnija, najisplativija javnozdravstvena akcija koja se poduzima u posljednjih stotinja godina. Ljudi koji misle drugačije od njih misle da većina ili gotovo sve akutne infekcijske bolesti prolaze same od sebe, odnosno da je jednostavno porast socijalnog, društvenog, ekonomskog standarda najzaslužnije zato da se promijenila aktualna epidemiologija akutnih zaraznih bolesti, da pače da su mnoga cjepiva protiv koja danas koristimo u opcijskim ili u obveznim cijepljenjima zapravo štetna, odnosno potencijalno štetna i da većina od njih je nepotrebna. Dakle, najprije ću raspraviti ova prva dva pitanja, dakle, da li je doista cijepljeno najuspješnija i najisplativija javnozdravstvena akcija, pokušat ću, dakle, dokazati tu svoju tvrdnju, odnosno, što se događa sa epidemiologijom onih akutnih infekcijskih bolesti protiv kojih ne cijepimo. Sad se postavlja pitanje koja je snaga dokaza koje koristimo mi koji zagovaramo cijepljenje, odnosno koja je snaga dokaza koji koriste oni koji su protiv cijepljenja ili koji misle da cijepljenje nije značajno promijenilo epidemiologiju zaraznih bolesti. I konačno, ono što je pitanje to je što je zapravo dovoljno dobar dokaz, odnosno da li se isti dokazi mogu koristiti pro et kontra, odnosno da li isti dokaz služi u potvrdu hipoteze koju postavljamo mi, odnosno potvrdu hipoteze koju postavljaju oni koji su protiv cijepljenja. Ovako izgleda epidemiologija nekih tipičnih, klasičnih, akutnih infekcijskih bolesti negdje tamo početkom 50. godina prošloga stoljeća, odnosno 2005. ili 95. ili 2011. podaci malo, odnosno godine iz kojih sam uzeo te podatke variraju. Dakle, ono što možete vidjeti to je da smo prije 60-ak godina uglavnom od svih ovih klasičnih infekcijskih bolesti bolesnike brojali u tisućama ili u desetinama tisuća, a da danas praktički uopće nemamo ili uopće nemamo poboljevanja od nekih klasičnih zaraznih bolesti kao što su ospice, kao što su mumps, kao što su rubela, kao što je difterija, da imamo značajno smanjen broj oboljelih od recimo jedne bolesti koja je tipična za dječju dob, to je hripavac,
i da je gotovo nestao tetanus, da smo isto tako potpuno eliminirali poliomijelitis. E sada, da li se to dogodilo zato što mi koristimo cjepiva ili zato što je to jednostavno nekakva prirodna zakonitost, zato što puno bolje živimo nego prije 60 godina, zato što smo puno čišći, zato što se bolje hranimo, pa su onda te bolesti jednostavno nestale iz populacije, kao što to tvrde neki koji se uglavnom protive provođenju aktivne imunizacije. E sad pogledajte što se u međuvremenu, odnosno što se u tom istom razdoblju dogodilo sa bolestima protiv kojih ili ne možemo provoditi aktivnu imunizaciju jer ne postoji razvijeno cjepivo, ili je recimo mi u Hrvatskoj ne provodimo, dok je recimo neke druge zemlje kao što su, ne znam, Sjedinjene Američke Države, ali ne samo Sjedinjene Američke Države, Italija, Austrija, Belgija provode. Dakle, kada uspoređujete podatke otprilike iz istih godina za te bolesti protiv kojih ne cijepimo, onda vidite da su ti brojevi za neke bolesti podjednako, da je za neke bolesti došlo čak do porasta, dakle ovdje praktički nema promjene, za vodene kozice međutim došlo do pada. Zašto je došlo do pada? Pa vrlo vjerojatno zato jer živimo bolje. Međutim, kada malo pogledate kako to ide od godine do godine, onda zapravo vidite, kada bismo ostali na onom prethodnom slajdu, da zapravo dobijate nepotpunu, odnosno netočnu informaciju iz vrlo jednostavnog razloga što epidemiologija vodenih kozica nailazi u takozvanim epidemijskim valovima. Pa kao što vidite, 1998. smo imali 25.000 oboljelih, 2001. godine ste imali 15.000 oboljelih, već sljedeće godine ste imali 20.000 oboljelih, pa ste imali 23.000 oboljelih, pa 18.000 oboljelih. Dakle, vidite zapravo kako zapravo izgleda situacija. Imate dakle varijaciju i kada sve ovo skupa pokušate zapravo sumirati, onda ispadne da kroz ovih, koliko je to, 15 godina, nije došlo zapravo do značajne promjene u broju oboljelih od vodene kozice. Što je sa bolestima koje se prenose spolnim putem? Evo, tu su tri bolesti, od kojih dvije nisu preventabilne. Dakle, jedna od njih je sifilis, jedna od njih je HIV infekcija i jedna je preventabilna cijepljenjem, a to je hepatitis B. Hepatitis B je dominantno, primarno, spolno prenosiva bolest. I ostali putevi prenosa hepatitisa B, osim onoga s majke na dijete, zapravo su potpuno epidemiološki irelevantni. Prema tome, hepatitis B treba primarno shvatiti kao spolno prenosivu bolest. Dakle, kao što vidite, broj oboljelih, odnosno broj prijavljenih slučajeva sifilisa je da pače u zadnjih nekoliko godina u jednom određenom porastu. Broj ljudi koji je obolio od HIV infekcije, odnosno koji imaju AIDS, je također u jednom vrlo blagom porastu. Što se dogodilo sa hepatitisom B? Protiv ove dvije bolesti ne postoji mogućnost cijepljenja ovoga časa. Što se dogodilo s hepatitisom B? Kao što vidite, njegova incidencija je ovdje bila relativno stabilna, a onda je došlo do jednog postupnog pada. S čime koincidira taj pad? S time da smo uveli cjepivo protiv hepatitisa B u našu populaciju. Da li je to posljedica uvođenja cjepiva ili samo prirodnog toka bolesti? O tome možemo raspravljati dalje. Ja mislim da je to direktna posljedica uvođenja cjepiva. E sad, da bi stvar možda bila malo zanimljivija. Da li neke bolesti doista nestaju i bez cijepljenja? Da, svakako. Prema tome ne treba nekritički tvrditi da su sve bolesti nestale zato što smo uveli cijepljenje, odnosno da doista porast standarda, činjenica da bolje živimo, da se zdravije hranimo, ne utječe na mijenjanje epidemiologije akutnih zaraznih bolesti. Ovo je tipičan primjer za to. Ovo su dvije bolesti prljavih ruku. Definirane bolesti koje se prenose u situacijama u kojima se živi u lošim higijenskim uvjetima, u kojima previše osoba boravi u istome prostoru, u kojima se jede loše i u kojima se ne peru ruke. Dakle, to su bacilarna dizenterija i to je hepatitis A. Hepatitis A spada zapravo u bolesti koje se mogu prevenirati cijepljenjem, ali mi u našoj populaciji nikada nismo cijepili protiv hepatitisa A. Kao što vidite, kada promatrate epidemiologiju hepatitisa A i akutne bacilarne dizenterije u razdoblju od nekih desetak godina, onda zapravo možete vidjeti da su te dvije bolesti praktički nestale iz naše populacije. Dakle, one definitivno nestaju zato što mi, valjda, ipak bolje živimo nego što smo živjeli prije.
evo jedne bolesti protiv koje cijepimo. Ovo sam namjerno napisao, bolest koja je nestala unatoč cijepljenju, jer je to tuberkuloza. Dakle, ovo je primjer kako odgovoran profesionalac pristupa pitanju aktivne imunizacije i njegovog utjecaja na epidemiologiju neke zarazne bolesti. Ovo je primjer tuberkuloze. Dakle, mi se protiv tuberkuloze u Hrvatskoj cijepimo sada već preko 60 godina. Dakle, svi mi koji sjedimo u ovoj prostoriji imamo ožiljak na lijevoj nadlaktici. Taj ožiljak je od cjepiva protiv tuberkuloze. To je BCG ili BCG ožiljak, kako god hoćete. Mi koji smo malo stariji imamo i ožiljak na drugoj ruci. To je ožiljak od cjepiva koji se više ne primjenjuje. To je ožiljak od cjepiva protiv velikih boginja. Velike boginja više nema, pa se ne cijepimo protiv velikih boginja. Protiv tuberkuloze smo se cijepili mi koji smo se rodili prije gotovo 50 godina, oni koji su se rodili prije 60 godina, a cijepe se i oni koji su se rodili jučer. Da li se djeca, da li se mi uopće trebamo cijepiti protiv tuberkuloze? Kada je incidencija tuberkuloze u nekoj populaciji visoka, odgovor je beziznimno da. Zašto? Zato što cijepivo sprječava razvoj diseminiranih oblika bolesti. Dakle, miliarne tuberkuloze i tuberkuloznog meningoencefalitisa. To su oni oblici bolesti od kojih možete umrijeti u relativno kratkom razdoblju, odnosno mogu vam zaostati teška i trajna neurološka oštećenja koja vas čine teškim invalidom ostatak vašeg života. Da li to cijepljenje nužno utječe na ukupnu incidenciju tuberkuloze? Odgovor je ne. Zašto postupno pada incidencija tuberkuloze? Zato što živite sve bolje. Prema tome, ovo je primjer kritičkog pogleda na djelovanje cjepiva na epidemiologiju neke zarazne bolesti. Dakle, primjer tuberkuloze. Ali što vidite iz ovoga? Vidite da ta incidencija pada vrlo, vrlo sporo. Vrlo, vrlo sporo. I dok ćemo doći ovdje do pitanja da li ćemo ikada sići na nulu. To je veliko pitanje. Na to pitanje ovoga trenutka nema nitko odgovor. Kada neko cjepivo doista utječe na epidemiologiju neke zarazne bolesti, onda graf izgleda sasvim drugačije. Ovo je primjer difterije. Dakle, tu smo uveli cijepljenje. Par godina nakon toga, kada se eliminirao rezervoar, dakle, ovo ovdje nije posljedica uvođenja cjepiva, nego je jednostavno bilo potrebno nekoliko godina da se eliminira rezervoar iz populacije, došlo je do strmog pada incidencije. Tu nema nikakve dvojbe. Cjepivo je prekinulo transmisiju unutar populacije. Slično se dogodilo i za tetanus. Zašto je on nestao? Zato što živimo bolje. To nije bolest koja se prenosi s čovjeka na čovjeka. Vi se ozlijedite i dobijete tetanus. Zašto nećete dobiti tetanus? Zato što posjedujete prototijela. Kako ćete dobiti prototijela? Tako što ste se cijepili. Prethodno oboljevanje od teškog kliničkog oblika tetanusa, ovo je vrlo zanimljiv primjer u epidemiologiji zaraznih bolesti, ne štiti vas od novog tetanusa. Štiti vas samo cijepivo. To je zanimljivo. I sad, još jedan dokaz. Da li je doista tetanus, odnosno eliminiran, odnosno značajno smanjen baš zbog cijepljenja? Odgovor je da. To pokazuje ovaj ovdje graf. Zašto? Pogledajte distribuciju oboljelih 10 godina nakon što je u Hrvatskoj uvedeno cijepljenje protiv tetanusa, odnosno ispravnije rečeno 8-9 godina, nakon jer je cijepljenje uvedeno 1945. godine. Kad pogledate tih godina, među cijepljenima bilo 10% onih koji su bili mlađi od godinu dana. Bilo je 20% onih koji su bili stariji od godinu dana i mlađi od 10 godina. A najveći broj oboljelih je bio među radno aktivnim stanovništvom i među školskom djecom. Među starim ljudima, dakle onima koji su bili stariji od 60 godina, bilo je manje od 10% oboljelih. Epidemiologija se početkom 2000-ih potpuno promijenila. 90% oboljelih su bili stari ljudi. Zašto? Zato što su rođeni prije 1945. i nisu cijepljeni. Vrlo jednostavno. Primjer hripavca, dakle još jedan primjer kako uvođenje aktivne imunizacije, kada doista utječe na epidemiologiju zaraznih bolesti, utječe tako da nastane strmi pad. Ovaj ovdje
rep, da tako kažem, je posljedica činjenice što kod hripavca ne možete eliminirati rezervoar ako ne cijepite i stariji. U Hrvatskoj, kao i u većini svijeta, ne cijepite se stariji. Zato imate ove rezidualne slučajeve. Međutim, njih nikada nemate više od 500 godišnje. A prije nego što smo uveli cijepljenje protiv hripavca, oboljevala je praktički cijela jedna generacija, dakle oko 10.000 ljudi. Potpuno isti primjer za poliomijelitis. Dakle, pogledajte, ovdje je uvedeno cijepljenje i poliomijelitis je već kroz nekoliko godina potpuno nestao iz hrvatske populacije. To je jedna od bolesti koje zapravo u Hrvatskoj više nema. Zašto su nestale ospice? Isto zato što je bolji higijenski i socijalni standard. Pa to je bolest koja se prenosi kampičnim putem, kao i svaka druga respiratorna infekcija. Kad bi doista na epidemiologiju kapljično prenosivih infekcija utjecaja imao higijenski i socijalni standard, onda niko od nas nikada ne bi bio prehlađen. Odnosno, prehlađeni bi bili samo siromasi. A mi koji smo relativno dobrostojeći ljudi bili bi uvijek zdravi. Ja sam živi dokaz. Dobro, poprostite ako sam malo prepotentan pa sebe ubrajam u relativno dobrostojeće ljude, ali ovoga trenutka sam živi dokaz, dakle, da činjenica da ja relativno dobro živim nije spriječila to da sam dobio akutnu respiratornu infekciju koja se prenosi na potpuno isti način na koji se prenose i ospice. Ne samo ospice, ista stvar se odnosi i na rubeo, ista stvar se odnosi i na mumps, dakle, ili zaušnjake. Dakle, tri bolesti koje se preveniraju jednim cijepivom, a koje se prenose na potpuno isti način, odnosno koje se prenose sa kapičnim putem. Evo, ovo sve što sam malo prije govorio na malo drugačiji način, pri čemu ne znam da li to vidite, ovo je tu logaritamska tablica, zato ti grafovi malo drugačije izgledaju. Dakle, kad cijepite, onda to izgleda ovako, pa sa 10.000 siđete na 10 u roku od 20 godina, a kada ne cijepite, onda ostanete na 10.000 nepromijenjeno. Dakle, ovo je primjer za ospice, a ovo je primjer za vodene kozice. To su sve podaci iz hrvatske populacije i evo jednih bolesti koje se, dakle, definitivno prenose prljavim rukama. Dakle, ovo je ranije spomenuti poliomijelitis, a ovo je hepatitis A. I sad pogledajte, dakle, kada cijepite, imate ovakav pad, na prethodnom slajdu je on bio nešto malo manje strm, a kada ne cijepite, nego čekate da bolest postupno nestane iz populacije, onda vidite da vam je za to potrebno 40 godina. Dakle, 40 godina vam mora rasti standard da biste doista neku bolest koja se prenosi slabom higijenom, recimo to pomalo laički, eksterminirali iz neke populacije. I sad, da se malo pozabavim s ovom hipotezom da je cijepljenje protiv većine bolesti nepotrebno i da je potencijalno štetno. Prije svega, protiv čega sam i uopće u Hrvatskoj, odnosno protiv čega se naše djeca u Hrvatskoj danas cijepi? Protiv 10 različitih bolesti, u nekim bogatijim zemljama taj broj je danas 15 ili 16. Da li se protiv svih tih bolesti trebaju cijepiti? To možemo malo više govoriti u raspravi. Naravno da bismo svi mi htjeli da cijepiva koja koristimo u našem imunizacijskom programu budu jeftina, budu učinkovite, što je najvažnije da imaju minimalne nuspojave ili ih nemaju. Pročitao sam da na ovom lijeku nema nuspojava, što znači da definitivno ne valja, jer svaki lijek koji valja ima nuspojavu. Moj pokojni dida je rekao, tu bezobraznu riječ ću preskočiti, ali počinje sa slovom J, likariju koja ne grize. I to je ostavilo trajni dojam na mene, ja doista tako mislim, likarija koja nema nuspojavu nije likarija. Pa ni cijepivo koje nema nuspojavu nije učinkovito. Jednostavno svaki lijek, svako cijepivo mora imati nuspojave. Naravno da treba težiti prema onim lijekovima i cijepivima koji imaju vrlo mali broj nuspojava ili da su te nuspojave jako malo izražene. Međutim, to treba jednostavno otvoreno i iskreno reći, da cijepiva bez nuspojava nema. I time zapravo dodatno izbijate, da tako kažem, argumente iz ruku onih koji te nuspojave cijepiva nepotrebno i prekomjerno ističu. Drugi problem koji je vezan sa ljudima koji se bave, odnosno koji se protive
u provođenju aktivne imunizacije je zapravo prekomjerno isticanje škodljivosti cijepiva koje se i nekih bizarnih nuspojava što prvenstveno baziraju na nekim pojedinačnim slučajevima ili vremenskoj povezanosti. Naime, vi možete povezati dvije stvari koje su se istovremeno desile ili koje su se u nekom kratkom vremenskom roku desile, ali ne možete dokazati ili vrlo teško možete dokazati da su te dvije stvari doista uzročno-posljedično povezane. To je kod vakcinologije najčešće tako. Najčešće je to tako. Međutim, ako želite dokazati, odnosno ako želite insinuirati da su te dvije pojave međusobno možda ipak povezane, onda je najbolje koristiti vremensku povezanost. Dakle, dali ste neko cijepivo, pa je onda 3 sata, 3 dana, 3 tjedna ili 3 mjeseca poslije toga kod tog čovjeka se nešto dogodilo. Da li to nužno znači da takvih povezanosti jednostavno nema? Ne, naravno da ih ima i za neke od njih definitivno znamo. Potvrdili smo, bezbroj puta smo potvrdili da su međusobno uzročno-posljedično povezane. Međutim, za druge, takvih dokaza nemamo. Evo recimo takvih primjera koji su ovdje istaknuti. Dakle, dali ste cijepivo protiv mumsa, pa je onda kod nekoga zabilježena pojava Crohnove bolesti. Dali ste cijepivo protiv mumsa, taj mums je najproblematičniji inače, pa ste dobili diabetes mellitus, odnosno šećernu bolest ovisno o inzulinu. Dali ste cijepivo protiv hepatitisa B, pa ste dobili multiplu sklerozu ili reumatoidni artritis. Ili ste dali ponovno cijepivo protiv mumsa, pa se u tog nekog pojavio autizam. O tome možemo raspravljati, dakle o svim ovim ovdje takozvanim nuspojavama koje se prvenstveno baziraju na ovoj ovdje vremenskoj povezanosti. E sad, ima naravno i nekih nuspojava kao što je ovaj Guillain-Barreov sindrom koje definitivno nisu samo vremenski nego i uzročno-posljedično povezane i o tome možemo razgovarati u diskusiji. Osim glavnog sastojka cijepiva, dakle virusa ili bakterije ili dijela virusa koji se nalazi u cijepivu, svako cijepivo sadrži još neke pomoćne tvari, konzervanse, da se ne bi pokvarilo, stabilizatore. Dva glavna problema vezana uz cijepiva su ova dva metala, a to su živa i aluminij. Najveći strah je od žive. Živa je naravno toksična, da, to je točno. Međutim, za ljudski organizam nije svejedno da li unosite metil spoj žive ili etil spoj žive. Jer metil nije toksičan, a etil je toksičan. I metil u čovječnom organizmu, što je najvažnije, ne prelazi u etil. I sad, ako naravno zanemarite glavnu činjenicu, a to je da se u cijepivima kao stabilizator nalaze spojevi metil žive, onda možete manipulirati s time da je živa koja se nalazi u cijepivima toksična za ljudski organizam. Bila bi toksična kad bi bila u etil obliku, ali nije u etil obliku. Ona je u metil obliku i u nama ne može iz metila preći u etil. Šta je s aluminijem? E, kad smo eliminirali pitanje žive, odnosno dokazali da živa nije škodljiva, onda smo se prebacili na aluminij. Sad on izaziva sve. I progresivno neurološko oštećenje, i reumatološke bolesti, i autizam, tako dalje. Količina aluminija koja se unese cijepivom značajno je niža od toksične doze aluminija. Ovog trenutka, nažalost, ne postoji niti jedan drugi spoj koji bi mogao osigurati trajnost cijepiva, odnosno koji bi ga mogao konzervirati tako dobro kao aluminijevi spojevi. Možda ćemo jednog dana uspjeti tako nešto napraviti, pa ćemo eliminirati i raspravu oko aluminija. Mi, dakle, kao što vidite, ljudi, dakle, šire, ja bih rekao, nepotrebni strah, nepotrebnu paniku oko toga, oko aluminija. Koje su, dakle, direktne posljedice takvih namjernih, ili pogrešnih, kako vam volja, interpretacija? Prvenstveno, stvaranje jedno ogromno nepovjerenje u javnosti, nepovjerenje prema liječnicima, nepovjerenje prema onima koji promoviraju cijepljenje, uznemiravanje roditelja. Zašto? I zato što je najlakše na njih apelirati i strašiti ih da će, ukoliko cijepe svoje dijete, to dijete možda razviti neku pogubnu, progresivnu neurološku bolest od koje će umrijeti i neće doživjeti očekivano trajanje ljudskog života. Direktna posljedica toga je pad procijepljenosti, čime se zapravo javlja opasnost od povrata onih bolesti protiv kojih se cijepimo, a kojih više u našoj populaciji nema. Neki od tih bolesti se vrlo brzo i vrlo lako mogu vratiti u našu populaciju, neke ne.
Neke sigurno ne. Poliomijelitis primjerice ne, ali difterija da. Činjenica da u bivšem Sovjetskom savezu samo 2 godine, samo 2 sezone nisu cijepili protiv difterije je urodila epidemijom gdje je na cijelom području Sovjetskog saveza obolilo oko 140.000 ljudi. Dakle, samo su 2 godine bile potrebne da se difterija natrag vrati u populaciju. Prema tome, neke bolesti i dalje ostaju kao realna opasnost ako prestanete cijepiti. To je ujedno i jedan od odgovora na ono pitanje da li se trebamo cijepiti i protiv čega se više trebamo cijepiti. Kada jedanput dođe do narušavanja povjerenja u sustav cijepljenja, tada vam treba jako puno vremena, jako puno truda, pa čak i sredstava da osporite tu tvrdnju i da ovaj cijepni obuhvat ponovno vratite na početak. Za to ponekad trebaju godine, a za to vrijeme mnogi, naravno potpuno nevini, stradaju. S druge strane, postoje neki moji kolege koji su nedovoljno kritični i koji podjaruju potpuno nerealna očekivanja, koji ne govore istinu, koji ne kažu ljudima da ako se cijepe protiv influence, dakle protiv gripe, da tim cijepenjem, ako su stariji od 65 godina, smanjuju vjerojatnost da će te sezone oboljeti od gripe za 60-70%. Nego, kažu ovako, ako se cijepite, nećete oboljeti. To jednostavno nije istina. Dakle, još uvijek imate 30% šanse da obolite. Pa to recite ljudima. Ali je, ako ste smanjili tu šansu za 70%, to znači da ste povećali šansu da preživite teške komplikacije za 70%. Zar je to malo? I sad kad taj koji se cijepio dobije gripu, na stranu to što će ta gripa biti blaža nego ako se nije cijepio, u 90% slučajeva će biti blaža, vi zapravo potičete sumnju. Jer će suseda reći susedi, ja sam se cijepila, dobila sam gripu. Onda će se doznati da je neko u susjednom neboderu se cijepio pa je završio u bolnici i tako krug se polako zatvara. Iduće godine, umjesto da se u ta dva nebodera cijepi 500 ljudi koji su stariji od 60 godina, cijepit će se njih 50. To je to. Prema tome, mi smo definitivno suodgovorni. Zašto? Zato što nismo kritični. Dakle, ovo nekritično isticanje samo dobrobiti cjepiva, zanemarivanje bilo kakvih nuspojava, jednako je opasno, možda nije baš jednako, ali u svakom slučaju je opasno kao i antivakcinacijsko djelovanje. Prema tome, moj apel, ja zapravo završavam svoje predavanje sa ovim tvrdnjama. Prvo, da svaki profesionalac mora govoriti istinu. Apsolutno mora govoriti istinu, jer inače percepcija da smo svi korumpirani, ili da smo svi neznalice, ili da smo svi korumpirane neznalice. Da budemo kritični, dakle moramo reći, učinkovitost je 80%, 70%. Ne smijemo na svako pitanje odgovarati, ne, apsolutno štiti. Takvog cjepiva nema. Da se prvenstveno koriste znanstveni podaci, dakle oni koji dokazuju uzročno-posljedičnu povezanost, pogotovo kad se to odnosi na nus pojave, da o tome treba govoriti neko ko se sustavno s time bavi. Ako se vi bavite problemom aktivne imunizacije, onda vam ne može promaknuti pojava nove nus pojave, kao što je recimo narkolepsija, na jedno cjepivo protiv gripe koja se pojavila kod djece. Samo koja su cijepljena s tim cjepivom, ali vi o tome morate sve znati. Jer vam inače ljudi već idući na idućem predavanju neće vjerovati ako vam neko iz auditorija postavi pitanje što znate o narkolepsiji i pandemriksu, a vi zinete kao šaran. I onda, da, to je nuspojava koja je vrlo rijetka, ne, nije rijetka. Prema to je gotovi ste. Na sljedećem predavanju ne vjeruje vam polovica auditorija. I na kraju, treba vjerovati, dakle, onima koji se bave aktivnom imunizacijom, koji u to ulažu napore i koji se s time sustavno bave, i treba imati na umu da nisu svi u sustavu korumpirani, da nisu svi liječnici korumpirani, da među nama koji promoviramo cijepljenje, odnosno cijepljenje, ima i čestitih, odgovornih, kritičnih profesionalaca koji to ne rade samo zato što su za neko predavanje dobili par tisuća. Hvala lijepo. Razumijem, u nekim zemljama, dakle, ljudi koji se protive cijepljenju
su na pozicijama gdje mogu recimo smanjiti cijepanje, mogu utjecati na to da se, da se ljudi ne cijepe. Recimo, da li je takav slučaj u Velikoj Britaniji bio i da li je takav slučaj bio u Rusiji? Evo moje pitanje. Moje pitanje je, dakle, vidite li vi takve ljude na odgovornim mjestima kod nas? Ne, takvih ljudi nema na odgovornim mjestima ni u jednoj zemlji. Ni u jednoj zemlji. Osim u Poljskoj. Tamo je na posve odgovornom mjestu bila osoba koja je deklarirani protivnik cijepljenja, to je njihova ministrica zdravstva. Za taj primjer, da ga ne ponavljam, valjda znaju svi, sticajem sretnih okolnosti po Poljake i po sve nas ostale, pokazalo se da je ona postupila ispravno i da je ušparala poljskom nacionalnom budžetu, ne znam, pa desetina milijuna eura. Ali zapravo protivnika cijepljenja na nekim mjestima gdje se mogu donositi odluke zapravo nema. Ovo što se dogodilo u bivšem Sovjetskom savezu je posljedica disolucije države. Raspala se država, raspao se sustav socijalnog osiguranja, nije bilo onoga koje je plaćao cijepivo proizvođačima, proizvođači su prestali distribuciju, odnosno proizvodnju, a distributer distribuciju. A ovo što se dogodilo u Engleskoj, to je posljedica, dakle, neodgovornog djelovanja medicinskih profesionalaca udruženih s novinarima. To je najčešća konekcija. Dakle, iza ovakvih događaja u pravilu stoji liječnik koji je uvjereni protivnik cijepljenja ili koji u svojoj osobnoj ili u obiteljskoj povijesti ima nekoga koji je navodno oštećen nekim cijepljenjem. Recimo, jedan naš kolega ima dijete i on je uvjeren da je progresivna encefalopatija u njegove djevojčice činjenica da je ona u krivo vrijeme, pa što to značilo, cijepljena protiv hripavca. Dakle, mi danas znamo da hripavac ne izaziva progresivnu encefalopatiju, ali on to ne prihvaća. Činjenica je da se on između ostalog bavi medicinskom publicistikom. Direktna posljedica toga je da promovira one koji su antivakcinalno raspoloženi, a u pravilu ne objavljuje reakcije nas koji smo provakcinalno raspoloženi. Dakle, velim vam, najčešće je to kombinacija liječnika i novinara. Zanima me, je li cijepljenje djece kod nas opcionalno, da li roditelji mogu odlučiti cijepiti svoju djecu ili ne? Kod nas je u svijetu kakva je situacija? Da. Kod nas je cijepljenje protiv djece obvezno. Postoji nešto što se obavezno. Nešto što se zove Zakon o zaštiti pučanstva protiv zarazne bolesti. I Zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti predviđa da je cijepljenje obavezno. S druge strane, postoji taj zakon dosta star, da se mi razumijemo, i on je, to je prepisan jugoslavijski zakon. Jedan od onih zakona koji je samo promijenjen tamo negdje početkom 90. godine, pa je postao hrvatski zakon. A zapravo se sadržaj nije bitno promijenio, ni gotovo uopće. S druge strane, imate zakon koji je kasnije datiran, koji se zove Zakon o pravima pacijenata, na koji bi se oni koji, recimo, su protiv toga da se njihovo dijete cijepi protiv bilo čega ili da se cijepi protiv nečega, odnosno neke bolesti, se mogli pozivati. Ima zemalja u kojima cijepljenje nije obavezno. Recimo, takva jedna zemlja je Njemačka. Danas kada gledate da li postoji neka bitna razlika u postotku procijepljenosti djece između zemalja u kojima je cijepljenje obavezno i zemalja u kojima cijepljenje nije obvezno, onda takve razlike zapravo nema. Cijepni obuhvat je kod onih kod kojih je to obavezno uvijek malo veći i on se u pravilu kreće oko 90 ili nešto malo iznad 90%. Kod onih zemalja kod kojih to nije obavezno, spadaju u grupu razvijenih, evo recimo primjer toga su Francuska, primjer toga je Njemačka, vam je cijepni obuhvat negdje oko 85%. Dakle, statistički gledano nema bitne razlike. Nema statističke značajne razlike danas. Nekada je ta razlika bila značajnija. Ja
gledam na taj problem na jedan drugi način. Da li vi možete odbiti da se vaše dijete cijepi, da li vas doista neko mora zbog toga kazniti, kao što su sada neki prijedlozi koji idu prema zakonodavcu da vas se prijavljuje sanitarnoj inspekciji, iako meni kao profesionalcu nije sasvim jasno kakve veze tu ima sanitarna inspekcija, niti vam smrde noge, niti si niste oprali kosu, niti ste se pomokli na javnoj površini, nego niste cijepili svoje dijete, a dobro, valjda nemaju nekog drugog posla pa su im zadali tu zadaću. Ne znam zbog čega bi to trebao biti danas problem u Hrvatskoj. Vi jednostavno ne želite cijepiti svoje dijete. 90% drugih ljudi želi. Dok je god takva situacija, neće doći do povrata onih bolesti koje se realno mogu povratiti u populaciju. Kada taj postotak počne padati ispod 80%, dakle kada broj onih koji ne žele cijepiti svoju djecu raste negdje oko 20 ili više od 20%, ta opasnost postaje realna. Za neke bolesti te opasnosti nema. Ne treba ljude plašiti s time, ako ne cijepite vaše dijete, poliomijelitis će se vratiti u Hrvatsku. To se neće dogoditi. Vrlo vjerojatno, do kraja mog profesionalnog vijeka se protiv poliomijelitisa uopće neće cijepiti. Vrlo vjerojatno, do kraja mog profesionalnog vijeka se neće cijepiti protiv tuberkuloze. Ali sasvim sigurno hoće protiv hripavca. Ne znam da li sam odgovorio na vaše pitanje. Odlično predavanje, hvala vam. Ja bih htjela pitati kako se za neke eventualne nove, a jako rijetke nuspojave utvrđuje da li su to stvarno posljedice cijepljenja, ako možete malo reći o tom vremenskom periodu koji se promatra da se uopće nešto pripiše nekoj cijepljenju. Dakle, nije lako odgovoriti na ovo pitanje, odnosno teško je reći koji je period vulnerabilan. On nije vulnerabilan jednako za svako cijepivo. Za neko cijepivo je 6 sati do 7 dana, za neko je 3 dana do 30 dana. Razumijete? Dakle, sve ovisi o tome da li je cijepivo inaktivirano ili je živo atenuirano. Pa tako recimo, ako netko dobije osip 3 sata nakon što je dobio bilo koje cijepivo, onda je vrlo vjerojatno da je to posljedica cijepiva. To je vrlo vjerojatno, ali vi ne možete tvrditi da je definitivno tako. Međutim, ako netko dobije 10 dana nakon što je dobio prvu dozu cijepiva protiv krpeljnog meningoencefalitisa, temperaturu 37 i bolove u vratu, mi znamo da je to tipična nuspojava tog cijepiva, to je sigurna nuspojava tog cijepiva, ništa drugo. Kako se uopće prepoznaju nuspojave? Observacijom, naravno. Vrlo jednostavno, observacijom, uočavanjem. Kako je većina, ono što je recimo dobra stvar u Hrvatskoj, to je da kod nas u programu nemate niti jedno cijepivo koje nije u upotrebi 10 i više godina. Pa se za to vrijeme za koje su distribuirani deseci milijuna ili stotine milijuna doza nekog cijepiva, prepoznalo sve nuspojave koje se mogu pojaviti. Pa vi prema tome znate kada i koju možete očekivati. Vrlo jednostavno. Evo, nedavni primjer, kako si je neko uopće došao na to da je narkolepsija povezana sa cijepivom protiv gripe? Vrlo jednostavno. Prvi slučaj narkolepsije je prijavljen slučajno. Sasvim slučajno, kao sumnja, daleka sumnja, možda je u vezi. Onda se javio drugi, pa se javio treći, pa se javio četvrti, pa ih se javio 300 i nešto. U relativno kratkom vremenu, u jednoj populaciji. I ono što je najvažnije, samo kod jednog cijepiva. Skoro sam krivi prst upotrijebio. Samo kod jednog cijepiva. Dakle, kod drugog cijepiva te nuspojave nije bilo. Prema tome, danas nema nikakve dvojbe. Narkolepsija je povezana sa cijepivom koje se zove Pandemrix. To cijepivo više ne upotrebljavamo. Na sreću se radi o nuspojavi koja je nakon nekog vremena prestala, odnosno nestala. Razumijete? Dakle, o tome se radi. Pitanje Guillain-Barréovog sindroma i opet cijepiva protiv pandemijske gripe. Da bi se dokazalo da to je povezano ili nije povezano, Amerikanci su promatrali, odnosno skupljali podatke nakon što je distribuirano 45 milijuna doza. I mi danas znamo da ako ste bili cijepljeni sa pandemijskim cijepivom, samo pandemijskim cijepivom, da vam je šansa za razvoj Guillain-Barréova sindroma 1,5 puta veća nego ako niste bili cijepljeni. Što to znači? Jedan dodatni slučaj na milion ljudi. Dakle, nije puno.
Naravno da za onoga kome se to dogodi je 100%. I sad kad to idete objektivno procjenjivati, bili se cijepili ili ne bi, ako vas neko ispravno informira da je šansa da dobijete Guillain-Barreov sindrom od prirodnog virusa, dakle od divljeg virusa gripe 8 puta veća, onda ćete vi izabrati hoćete li dobiti prirodni Guillain-Barré ili umjetni Guillain-Barré. Za razliku od nekih naših, ne bih se usudio reći, odnosno ja bih se usudio svašta se ja usudim, ali nije pristojno nazvati kvazi znanstvenika koji tvrde da se na osnovu kliničke slike može razlikovati postvakcinalni i divlji Guillain-Barré. Ne može se razlikovati, niti je posljedica različita. Ako vam je suđeno, cijeli život ćete vući jednu nogu, ako nije oporavit ćete se u cijelosti. E sad, na vama je da izaberete da li vas više impresionira šansa od 1,5 puta više ako se cijepite ili 8 puta više ako se ne cijepite. U našoj zemlji smo svjedoci toga, prema informacijama koje ja imam, da je broj ljudi koji su se cijepili jedno vrijeme rastao tamo negdje do 2009. I onda se počeo dosta naglo smanjivati. Sa nekih, bili smo nabavili, čini mi se, oko 600.000 doza cjepiva protiv gripe. I onda je ove godine, čini mi se, da je nabavljeno samo 400.000 doza. Tako prilike. Sad, zanima me, da li je taj antivakcinacijski lobby kod nas toliko jak, da li ili je problem kod nas, što vi mislite, čisto ovako, mislim, znam da nemate neko istraživanje o tome, ali kako je vaše mišljenje, ili je kod nas, su mediji jako neozbiljni, što se zbiva, jer zanimljivo je da su se Amerikanci već i prije nego što je počela sezona ove gripe, ove godine, po podacima od prije mjesec dana, bili cijepili preko 60% Amerikanaca koji su predviđeni za cijepljenje, koji spadaju u tu populaciju, se već cijepili. Kod nas, ako idemo to računati, 400.000 doza nije ni za 10% stanovništva. A oni cijepe čak i djecu, ne znam, iznad 6 mjeseci, tako nadalje. Ne znam kako bih vam se zahvalio na ovom pitanju. Jako mi je, evo, da, odgovorom, da. Jako mi je drago da ste to pitanje postavili i drago mi je da je ostao ovaj slajd tu. Na ovom slajdu je odgovor. A krivaca nema u ovoj dvorani. Ali obračunat ćemo se s njima. O čemu se radi? 2009. godine nailazila je pandemijska gripa, to je znao cijeli svijet. Iskustvo s pandemijskom gripom s južne hemisfere smo znali. Dakle, znali smo što se počelo dešavati u Meksiku, što se nakon toga desilo u Čileu i u Brazilu. Pazite, mnogi među nama imaju potpuno iskrivljenu percepciju o tim zemljama. To su medicinski visoko razvijene zemlje. Neke su i globalno gledano razvijene i vrlo bogate, bogatije od naše zemlje. Zbog čega mislite da bi epidemiologija gripe u jednom Čileu bila drugačija nego u Hrvatskoj? Da? Znali smo što se dogodilo u veliku Australiju, u Novom Zelandu. A onda smo se našli u jednoj situaciji, nezavidnoj situaciji, a to je da smo dobili informaciju da cijepimo protiv pandemijske gripe za Hrvatsku neće biti dostupno na vrijeme. I tu je došlo do sprege između medicinara i politike. Ona je uvijek na djelu. Nekada odigra stvar pozitivno, ovo je primjer kada se nije dogodilo ništa pozitivno. Onda se krenulo u žestoku propagandu. Cijepite se s onim što imamo, odnosno cijepite se protiv sezonske gripe. A u cijepivu protiv sezonske gripe nije bilo pandemijskog soja. Jer ako se cijepite protiv pandemijske gripe, onemogućit će se da se u vama stvori novi soj ako se zarazite sa pandemijskim sojem. To jednostavno nije točno. Novi soj se stvara u intermedijalnom domaćinu. A intermedijalni domaćin je svinja, a ne čovjek. Prema tome, to je zapravo manipuliranje ljudima. Manipuliranje znanstvenim
stručnih, kako god hoćete, činjenica, koje su poznate decenijama. I onda ste imali, zbog suludog straha od pandemijske gripe, a taj strah je bio dodatno potkrijepljen s pojavom prvih smrtnih slučajeva u Srbiji, ljudi su se bjesomučno cijepili. Potrošeno je oko 700.000 doze. A istovremeno nije bilo još uvijek cijepiva protiv pandemijske gripe. Zašto? Zato što vi imate vrlo ograničen broj kompanija koje proizvode cijepivo protiv influence. U svijetu ih ima 9. A prema tome, one jednostavno fizički ne stignu u istome trenutku stvoriti potreban broj doza. I jednostavno se stvaraju kod njih prioriteti. Primjerice, vi u Belgiji imate tvrtku KZ Solvay koja je specijalizirana za proizvodnju cijepiva protiv influence. Pa naravno da će prvo opskrbiti Belgijance. Zar je to čudo? Zar je čudo da će švicarski Novartis prvo dati cijepivo Švicarcima? A mi ćemo doći na red za mjesec, dva. I tako je bilo. Kada je došlo cijepivo protiv pandemijske influence, svi su više bili cijepljeni sa sezonskim. A u međuvremenu je isplasnuo balon straha, jer se vidlo da ih ne umire 60.000, nego 60. Moji roditelji koji spadaju u stare ljude, su meni rekli, zašto bi se cijepio, ja sam se cijepio prije 2 mjeseca. Sada smo trebali objasniti ljudima da su se cijepili cijepivom koje ne štiti protiv te opasne gripe, ali šteta je već bila počinjena. Prema tome, to je ono o čemu govorim. Ne smije biti po ovakvim pitanjima sprege između struke i politike. Stručnjak beskompromisno mora reći, ljudi, to cijepivo ne štiti protiv pandemijske gripe. I ja to ne mogu i ne želim reći. Tko želi i tko se tako nešto usudi reći, taj neka to izvoli reći. Ali ja to neću reći. Odgovoran pojedinac postupa tako. I zbog toga se dogodilo to. Onda se pojavio strah od Guillain-Barreova sindroma. Zašto? Zato što je jedan od tih izjavio na hrvatskoj televiziji, cijepivo protiv gripe ne uzrokuje Guillain-Barreov sindrom. To nije istina. Mi to znamo od oktobra mjeseca 2010. Odnosno sumnjamo. A od 6. mjeseca ove godine to znamo. Prema tome, vi ne možete reći ne. Ali recite ljudima ovo što sam ja malo prije rekao. Šansa za to je 1,5 puta veća. Ako dobijete pravu gripu, onda vam je šansa 8 puta veća. Pa vi procijenite sada koji je rizik, koji je omjer rizika veći, 8 ili 1,5. Dakle, o tome se radi. Pučanstvo treba biti pravovremeno, ispravno i kritički informirano. I onda se ovakve stvari ne bi smjele događati. A apropo broja doza, broj doza, broj jednostavno izračunati. Ako Hrvatska deklarira da svi stariji od 65 godina moraju ili trebali bi biti cijepljeni protiv gripe, jer je gripa za njih potencijalno pogubna bolest, to znamo da je. I mi znamo da ovog časa u našoj populaciji 18% ima takvih ljudi, a nabavili smo cijepivo za 10%, onda zapravo ne provodimo ono što smo deklarirali. Jer gotovo 50% naših sugrađana starijih od 65 godina, njima je izbijena iz ruku šansa da se zaštite protiv bolesti koja ih može ubiti. Vi ne možete znati da li će ta bolest ubiti vašeg susjeda ili vašeg rođaka. Prema tome moraju biti cijepljeni obojica, odnosno moraju imati šansu da budu cijepljeni. I to je zapravo, ja se nadam, odgovor na vaše pitanje. U prošlom Scientific Americanu bio dosta jedan zanimljiv članak o tome da je zapravo, tako bar piše, efikasnije protiv gripe cijepiti djecu nego starije ljude jer su oni takozvani hyper spreaders. Ne? Pa koje je vaše mišljenje o tome i kao, jel da? To su prvi uočili, vjerovali vi ne, Rusi, koji su mnoge stvari puno prije uočili, zato što su možda bili manje etični i manje moralni u provođenju nekih javnozdravstvenih akcija od zapadnjaka. Cijepljenje djece, i to ne bilo koje djece, nego školske djece, dakle o tome se radi. Postoji jedan relativno staro iskustvo iz Sjedinjenih Američkih Država, Tecumseh, takozvani, koji se provodio
tamo negdje krajem 70. Međutim, to je sve ostalo zapravo na nivou jedne relativno male zajednice, gdje su oni uspoređivali što će se dogoditi sa epidemiologijom gripe u jednom relativno malom gradu u Minnesota gdje su cijepili školsku djecu, a što u susjednom gdje nisu cijepili. I vidjeli su ono isto što su Rusi vidjeli na svom nacionalnom nivou. Tamo gdje su cijepljena školska djeca, bilo je puno manje gripe među starim ljudima i puno ih je manje umrlo u toj sezoni nego u susjednom gradu. To su Rusi vidjeli i od Rusa su to vjerovali ili ne, prekopirali Japanci. Rusi i Japanci su kroz 70. i 80. godine cijepili školsku djecu. U čemu je problem? Epidemija influence se etablira najprije među školskom djecom, što je dosta logično. Zašto? Zato što počne još dok je školska godina, prvo polugodište traje. Djeca su dakle u bliskom kontaktu, unese se virus i počne se vrlo brzo širiti među njih. Oni dolaze doma, pogotovo je to tipično za klasične familije kakve su recimo 70. i 80. postojale više nego što postoje danas i onda zaraze bake i dede. Ako su cijepljeni, oni ne obole i ne mogu zaraziti svoje ukućane. A ono što je ključno, to je da je imunogeničnost i zaštitnost svih cijepiva protiv gripe najbolja među djecom i mladim zdravim odraslim ljudima. Puno je bolja nego među starim ljudima, što znači da ako cijepite dijete staro 10 godina, ono ima recimo šansu 90% da ne oboli. Ako cijepite njegovu baku, njezina šansa je recimo ovisno o godini oko 60-70%, što znači da sa manje novaca postižete na javnozdravstvenom nivou više. Prema tome, to je definitivno opravdan javnozdravstveni pristup. Zašto Amerikanci cijepe sada manju djecu? Zato što time dodatno žele smanjiti potrošnju antibiotika. Jer među tom najmanjom djecom imate najveći broj sekundarnih bakterijskih infekcija, one su najveći potrošači antibiotika, pa gledano čisto na nivou cost benefita, onda vam se više isplati cijepiti njih. Ali kada biste gledali na nivou javno-zdravstvenog benefita, onda definitivno bi najisplativije bilo cijepiti školsku djecu. To nikako ne znači da ne bi trebalo i dalje cijepiti starije. Ali već kad biste njih cijepili, značajno biste utjecali na epidemiologiju influenza. Recimo, primjer iz Japana, s tim ću završiti odgovor na vaše pitanje. Japan je nacija od 120 miliona stanovnika, otprilike taj broj imaju zadnjih 20 godina. Dok su cijepili djecu, školsku djecu, imali su godišnje 45.000 smrti kroz zimu manje nego što su imali nakon što su to prestali. To vam je definitivni dokaz da je to itekako javno isplativa javna zdravstvena akcija. Zašto su prestali? Zato što se u to doba koristilo cijepljenje koje se zove wholesale cijepivo, to je cijepivo dakle relativno primitivno i imalo je nedvojbeno je bilo reaktogeno. I nekoliko djece je kod kojih je to cijepivo primijenjeno umrlo. Kako je to vrlo uređena zemlja i kako kod njih postoje zakon koji, ukoliko se dokaže, dakle, uzročno-posljedična povezanost, a ona je, barem pred sudom, bila dokazana, skopčano sa plaćanjem vrlo, vrlo velikih odšteta, onda su oni zaključili da im se to jednostavno ne isplati. Prestali su cijepiti. U međuvremenu su se razvila puno sigurnije cijepiva, ali nisu vratili natrag na početnu doktrinu. Dobar večer. Mene zanima, ja ne znam protiv čega sam sve cijepljen. Jel mogu otići negdje na nekakvom ono sistem check-up i reći ono, protiv toga jesam, protiv toga nisam i ono protiv čega nisam, jel se trebam ono cijepiti ili se trebam bojati što nisam cijepljen? Obzirom da ste muškarac, onda ne riskiram ako vas pitam koje ste godište, da budem nepristojan naravno. 79. Koje? 79. 79. Onda ako se vratimo na ovaj tu program, onda znači da ste cijepljeni protiv tuberkuloze, protiv difterije, protiv tetanusa, protiv hripavca, protiv poliomijelitisa, protiv... Ja vas moram ispraviti, znači ja sam iz Sarajeva, bio sam izbjeglica, jedno vrijeme sam tumarao po područjima svakakvih država. Okay. To je ono zakon što je bilo, ja ne znam protiv čega su mene cijepili. Ali ja vam ponovno kažem, ako ste rođeni 79. onda izbjeglica niste bili ni 80. ni 81. ni 82. Pa prema tome ste cijepljeni protiv tuberkuloze, protiv difterije, protiv tetanusa, protiv hripavca, protiv poliomijelitisa, sigurno.
i sigurno ste cijepljeni protiv morbila i protiv mumsa. Moguće je da niste cijepljeni protiv rubeole, što za vas kao muškarca je irelevantno. Sigurno niste cijepljeni protiv hepatitisa B ukoliko ste niste naknadno cijepili. Sigurno niste cijepljeni protiv hemofilusa influenza tip B. Da li možete utvrditi protiv čega ste cijepljeni? Sa vrlo visokom sigurnošću na osnovu pretraga krvi možete utvrditi da ste cijepljeni protiv morbila, dakle ospica, u Bosni se to zove krzanak, protiv mumsa, to možete utvrditi. Vrlo je mala šansa da ćete utvrditi da ste cijepljeni protiv difterije, protiv hripavca. Cijepimo protiv hripavca vas i onako više ne štiti, puno je vremena prošlo. Evo. I moguće je utvrditi da li ste cijepljeni protiv tuberkuloze, vrlo jednostavno, imate ožiljak ili nemate. Vrlo vjerojatno imate, prema tome to možete utvrditi sami bez naše pomoći. To je to. Sljedeće predavanje će krenuti za 10 minuta. To će biti o zdravstvenom...